Što se tiče Zorana i njegovog postupka, znači puno razumijevanje, puna solidarnost sa njim, ne kao predsjednika ili kao rođenog brata, nego kao čovjeka, jer on je kao nitko do sad u povijesti Dinama ugradio cijeloga sebe u projekt Dinama. Žao mi je što je danas u kulminaciji njegovog 10. prvenstva kojeg je on osvojio, jer osvojio je 10 prvenstava kao kapetan Dinama, kao sportski direktor, kao trener, i to nikad nitko u povijesti neće moći zaboraviti niti zanijekati. To je njegov 19. trofej u tih 10 godina i zato mu hvala i zato sam ponosan na njega kao Dinamovca i na rođenog brata. Hvala mu u ime obitelji, mog pokojnog oca, moje majke, našeg starijeg brata Stojka i sve naše rodbine i familije i obitelji Dinama. On je moj brat, nekom se to možda neće svidjeti, ali ono što je on napravio kao igrač, sportski direktor i trener, to je nešto čudesno i on mora nastaviti taj posao i on će taj posao nastaviti. Nema tu, pokušajte to razumjeti. Nema tu racionalnog objašnjenja, nema tu nekog argumenta kojeg bi vam ponudili, jednostavno to se tako, jednostavno se desi. Shvatimo da se to isto, evo, u nogometu, koliko god čudno, neuobičajeno, da se to jednostavno može dogoditi. Dogodilo se, opišite to kao kako god želite, imate pravo, nema pravo niko vam zamjeriti da kažete da to nije u redu, da to nije uobičajeno, ali shvatite da jedan mladi čovjek koji je sudjelovao u 19 trofeja, koji je to želio sigurno, ovu dvostruku krunu i ovaj rekord bez poraza, da i on ima pravo na vlastiti slabi dan. Ko zna zašto je svevišnji htio da on danas napusti klupu, i kad nemam objašnjenja ja se uvijek pozovem na svevišnjega. Svevišnji zna zašto je otišao, ali ono što mogu poručiti putem vas, javnosti i Dinamovim navijačima, da će nas Zoran sigurno voditi u sljedeću sezonu i da to uopće nije upitno. Evo, izvolite pitanje. Zašto je uopće došlo do te situacije izloženo se reagira da u kojem čuđe nakon tog je Zoran odšao? Pa to jednostavno nije istina i ne bi to komentirao, nije loža ništa naređivala, jer je to nemoguće naređivati, ne znam ko vam je to rekao. To je jedino bilo očekivano da će Vukojević otići, jer je to Zoran najavio i na presici prije utakmice, da samo je rekao da je pitanje minutaže, ali vidjeli ste da se je dešavalo nešto na terenu, da je i Eduardo došao do Zorana, tako da su sigurno, ja pretpostavljam jer nisam bio niti sa Eduardom, niti sa nikim, da je sugerirao da Mikulića se nagradi u smislu jer je jako dobro trenirao, jer je igrao vrhunske partije za našu B momčad, i Eduardo se osjetio kao kolega, kao stariji, da vjerojatno, opet govorim vjerojatno jer ja nemam te informacije, ja mogu tumačiti ono samo što sam vidio. Jer nakon Eduardove intervencije ja sam mislio da je povređen Eduardo i da sugerira da ne može zbog povrede. I međutim, kad sam vidio da nema potrebe, publika je isto očekivala i željela da tu slavlje i tu feštu da se oprosti sa Ogijem, koji je poznati borac i fanatik kad je u pitanju plava boja. Tako da je puno nesporazuma. Opet vam kažem, napišite što god želite. Napišite, ja mislim da ova sezona Dinamova, koja je povijesna, ali u plusu, u svakom smislu, 19. trofej Zorana Mamića u 10 godina, nije zaslužila nego samo pluseve, a ovo opišite onako kako morate opisati. Jednostavno, nije to prirodno i nije to uobičajeno da trener napusti usred bojišta, ali bilo je 4-0. Znate, nije baš tako lako Rijeku pobijediti. Vidite da je i Rijeka i Hajduk, naši najveći rivali, postali mušterije Mamićevog Dinama. Prema tome, ako nikad Dinamo nije imao takvu dominaciju ni približno
kad su u pitanju derbi sa najjačim momčadima naše lige, kao što je to napravio Zoran. On je napravio kompleksi i Hajduku i Rijeci. Prema tome, budite sigurni da vidio sam i po reakciji svih ljudi u izvršnog odbora i skupštine i nadzornog odbora, svi smo bili jako, jako tužni kad nije Zorana bilo na terenu, jer znate, kad neko je 19 trofeja osvojio 10 godina pa ga nema tu tamo gdje se slavi, da je to jako tužno. Morat ćemo taj križ nositi i Zoran i mi kao klub, ali ono što je najvažnije, pobjedio je nogomet, ne samo u današnjoj utakmici, nego pogledajte u tri utakmice tih 45.000 prekrasnih ljudi koji navijaju, koji nikoga ne vređaju, i nemojmo pridavati značaj, registrirajmo, ali nemojmo davati značaj negativnim stvarima, negativnim ljudima, kao što ću ja sada dati, a ničim to nisu zaslužili, da kad su nemoćni igrači Rijeke na terenu, da onda ova šaka Armade odlazi sa stadiona, ili kad stalno dio Torcide cirkusira uoči i poslije svake utakmice sa Dinamom. Nemojmo na to trošiti riječi, jer to nije vrijedno. Promovirajmo mi ove ljepote koje imaju. Mi danas, vi morate znati da ovi naši heroji koji su utrpali Rijeci po ne znam koji put 4 komada, i gdje ste vi glorificirali tu Rijeku 2 godine s pravom, ali podcjenjivali nas sa nepravom. Danas tu nije igrao kapetan Antolić, tu danas nije igrao Sigali koji se strahovito dignuo, tu nije igrao naš Pinto, standardni igrač, tu nije igrao Henriquez, tu je naša vatra, Fernandez bio na klupi, tu se vraćaju Radonjić, tu se vraća Pamić, tu se vraća povređeni Huseinović, tu dolazi naš Šifo, dolazi Borna Barišić i možda i Spahić. Tako da ja mislim da imamo razloga, obitelj Dinamo, idemo slaviti. Ja ću sad isto napraviti sve da ja u užem krugu sa našim tetama i našim službenicima u klubu proslavim, jer ja sam isto doživio prvo jedan pozitivni šok od atmosfere, od igre, od rezultata i naravno ovoga detalja sa Zoranom, ali kad bi nas takva stvar mogla poremetiti u našim planovima, onda bi pokazali svu svoju slabost. Ovo je samo jedan trenutak slabosti. Hvala vam. Ima li još pitanja? Kako je bio razgovor sa Zoranom, to nas zanima? 10 minuta je to trebalo. Pa nije bilo 10 minuta, prvo sam ga 9 minuta tražio. Jer vidio si, ne ozbiljno, jer si vidio da sam ja ušao na vrata u trenerske slačionice koje su bile zaključano, onda su mi rekli da je on otišao gore negdje na kat, pa ja nisam znao šta bi radio on na katu, jer gore nema nikakvih prostorija, ali ima jedan prolaz kata kojim je on otišao prvo u svoju sobu, koju ima tamo, i onda je završio u hotelu. I onda dok sam ga našao, mi smo se samo u jednoj rečenici, nismo uopće raspravljali, i ja sam mu rekao samo, možemo li iz ovoga izaći jači i sve zaboraviti. On je rekao, možemo. I ja sam se okrenuo i otišao, znači nije bilo duge nikakve pjesme. I niti nagovaranja, niti ništa. Pa nemamo mi pravo, ljudi, da vam kažem, nemamo mi pravo... Ako govorimo riječ legende, on je divni, predivni mladi čovjek. I vrlo često me radi njega savjest peče, jer je toliko mlad, toliko zgodan, toliko lijep, a toliko je ostario od kad je sjeo na klupu, da se bojim da me vlastita mater ne istera iz kuće zbog njega. Šta sam joj napravio od najmlađeg sina ljubimca. Prema tome, stres je golem, Dinamova svaka utakmica je jedan neviđen pritisak, i vidite i danas utakmica sa Rijekom, koja je rezultatski potpuno nevažna, je strahovit pritisak, jer naravno hoće se rekordi, pa onda je došlo puno ljudi, pa hoćemo razveseliti ljude, pa hoćemo napraviti proslavu, pa naravno hoćemo pobijediti Rijeku, a ne izgubiti. To je toliko pritiska i... Morate nas razumijeti, u sportu je to tako. Nema ranjenih, nema mrtvih. To je najvažnije. Ovo se sve može preživjeti. Jeste vidjeli da trenera
Nikada. Jesam, ja mislim da jesam. Jesam možda nešto i u Maksimiru vidio. Neko napustio klupu tu u Maksimiru. Ja mislim ako uđete u arhivu da je neko napustio klupu. Znam da... A? Ne, on je na kraju. Znam da je Bajević napustio klupu Crvene zvezde, ali iz drugih razloga, ako se sjećate, nje on je šeto samo sa stadiona i otišao. Duško Bajević. Sigurno, to je to. A u Hrvatskoj ne znam da li je Vlatko pokojni ovaj, ili neko, ali ja se ne sjećam. Pa ne, ne, ja ne, ali koliko ja znam, prijatelju, nemoguće da je to sve. I kako ide ona reklama, kako ide ona reklama. I to još nije sve. Da. Hvala vama. Hvala, hvala sebe spora za dugi izbog, rekord za dugi izbog. Pa, čujte, sigurno će se još javljati generacija i generacija koje će pokušati to oboriti. Sigurno će se to jednog dana dogoditi, ali stvarno 36 kola biti bez poraza. Znate, mi igramo de facto na četiri kolosjeka. Igramo Europu, igramo prvenstvo, igramo kup i naši igrači gotovo svi participiraju u nacionalnim reprezentacijama. Znate, to nije baš tako lako ukomponirati. Evo, mi smo, zamislite koliko smo danas umorni, danas je 29. a mi 11.6. već krećemo u pripreme. Dok ljudi doputuju svojim kućama, dok se jave svojim reprezentacijama, tu je puno umješnosti, puno stresa. Zato, evo, molim vas, dajte šansu da nogomet bude u prvom planu, da budu svi ovi divni detalji danas koji su bili u prvom planu. Naravno, ono što morate, što ste vidjeli i što ćete opisati, ali što se nas tiče, ta je priča završena i mi idemo neokrznuti ovaj dalje. Hvala vam puno.